Jesu li djeca u školi bezbjedna? Pitanje koje su po prvi put postavili roditelji đaka iz Sutivana, sela u kojem su učenici bili za primjer. No povjerenje u ustanovu 9. maj poljuljala je vijest da su djeci stigle prijetnje, i to od učenika iz 8. razreda za kojeg se sumnja da je sačinio spisak za odstrijel 26 đaka. Ide dvoje, nisam ih jutro slao u školu jer djeca se prepala, pogotovo ovaj mali. Pričaju djeca da je on prijetio taj mali. Ja pravo da vi kažem, nisam ja jedini, ima tu 26 djece. Znate i sami šta se desilo u Srbiji. Ne bi, ne daj Bože, kad se nešto desi, džaba je pričat. Ništa ne možete iznenadi više sad. Djeca su toliko spremna da učine bilo što ste. Sa društvenim mreža sve skidaju, sa društvenim mreža sve prate što se dešava i onda se ništa ne može iznenadi. U školi su danas na sastanak sa upravom bili roditelji i đaci su bili u učionicama na časovima. Razgovarali smo sa direktoricom škole 9. maj ovdje u Sutivanu Milijanom Bošković. Pred kameru nije htjela, to će, kaže, učiniti kada nadležne institucije obave svoj dio posla. A u školi su bili inspektori uprave policije. Stigli su i iz Ministarstva prosvjete, i to na poziv direktorice Bošković, koja je juče nadležna obavijestila o događaju zbog kojeg je osnovno državno tužilaštvo formiralo predmet. Dok je sve još u fazi istrage, mještani Sutivana smatraju da su ovakvi slučajevi uslovljeni porodičnim nemarom. Vaspitanje, čini mi se, sve polazi od kuće. To roditelji najbolje znaju kako je čije dijete i kako se ko obhodi prema djeci. To je najbolje. Kako potekne iz kuće, tako ide. Druge ne. Istraga u okviru koje će biti prikupljene sve činjenice utvrdit će da li je osnovac iz 9. maja đacima prijetio ubistvom. Iako su roditelji prvobitno najavili da djecu neće slati u školu, u klupama je danas bila većina učenika i neće biti prekida u nastavi.